Velika panika na kripto sceni u posljednja 24 sata, Bitcoin je u dva navrata išao jako dolje, mnogi su razlozi, neki rat opet na bliskom istoku i tako i želim sa vama podijeliti svoja razmišljanja, odnosno želim vam prenijeti što je meni rekao jedan jako pametan čovjek kad je ova tema u pitanju i zato vas pozivam od srca, ostanite, vraćamo se za 9 sekundi. Ljudi, veliki pozdrav, drago mi je da ste ovdje i drago mi je da ste i danas, pošto je vikend, zapratili sve teme na našem portalu kriptoteme.io. A ako još niste, znam da ćete otići provjeriti šta ima novoga, linkovi su vam dolje u opisu ovog videa, da ne morate pretraživati Google, sve vam je dolje. Međutim, želim kratko samo da jednu temu načmemo, a večeras u 8 sati i 30 minuta sve vas pozivam live stream ovdje na kanalu za sve gledatelje, za sve vas koje zanimaju kriptoteme, kriptovalute, večeras u 8 i 30 se vidimo. Video je već sada postavljen, možete već sad sudjelovati u anketi, tako da eto, pronađite ga tu na kanalu. Međutim, sada želim se baviti sa ovom temom. Kratko, jučer imali smo ovu, ovaj prvi pad cijene, to je priča o USDT-u, međutim sad ne želim pričati o USDT-u, o Tetheru, želim pričati o ovom ovdje velikom padu, tragedija, Bitcoin dolje, skoro na 65.600, tako nešto. A, sentiment je bio nevjerojatan, krenuli ljudi prodavati, panika, međutim opet se vratilo. Vijest koja je ovo ovdje prouzrokovala, bila je vijest da su opet počela letiti bombe na Bliskom istoku, Izrael napao Iran, tako nešto. I ja se mislim, možda je važno da ponovimo, Uh, jednu rečenicu zbog početnika, rečenicu koju sam ja čuo kad sam bio zadnji puta u Dubaju, kad sam bio na konferenciji pa sam pričao tamo sa tim ljudima, sa ljudima koji tamo žive uh, godinama pa sam ih pitao, baš tu temu vezano za, za ratno stanje i čovjek me pogleda sa smješkom i o meni govori, ej čovječe, alo, Jura ovdje se ratuje stotinama godina, jedina razlika je da li vi u Europi i u svijetu i u Americi ko zna gdje to imate taj dan na televiziji ili nemate. Ovdje je situacija ista stotinama godina. I to je jako važno razumjeti tu rečenicu što je meni čovjek rekao jer sada početnici ulete na tržište, početnici koji misle da nema ništa od zarade na kriptovalutama, od holdanja koji žele tradati i onda oni vide poletile bombe, oni misle paš će Bitcoin dolje na 40 tisuća, krenu shortat, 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 dođu iskusni listi, pometu ih u dva, tri navrata na na šortovima, uzmu im stotine milijuna dolara, a vi lagano onda plaćite majici zašto ste išli trejda, zašto ste vi mislili da vi znate kako će svjetska tržišta reagirati zbog toga jer je neko bacio bombu i jer evo ga dolazi nam treći svjetski rat. A ako vas zanima što je rekla umjetna inteligencija nakon čitanja white papera, video vam je tu ako vas zanima kako kupiti kriptovalute u samo 5 minuta, video vam je tu, pogledajte i druge zaostatke ovdje na kanalu i večeras u 8 sati i 30 minuta, vidimo se svi zajedno u live streamu.